počinjenom sa još jednom pres konferencijom Stožera civilne zaštite Splitsko-dalmatinske županije. Posebno pozdravljam gledatelje i slušatelje televizije N1 i Radio Splita koji direktno prenose ovu konferenciju. Za nas će vam se obratiti dr. primarius Željka Karin, ravnateljica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije, profesor dr. Jurije Meštrović, ravnatelj KBC-a Split i na kraju župan Splitsko-dalmatinske županije pod Željko Bovan. Dobar dan svima. Evo, od jučerašnjeg priopćenja imamo još 6 novooboljelih, što znači da u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji sa ovim trenutkom imamo 71 oboljelog. Naglašavam da su brojke iz trenutka u trenutak mijenjaju, tako da tako i mi ažuriramo naše podatke. Isto tako moram reći da od ovog 71 oboljelog imamo 22 zdravstvena djelatnika oboljela i 113 zdravstvenih djelatnika u samoizolaciji. Obrada kontakata je u tijeku i vidim da postoji zabrinutost za porast oboljelih. Mi se nadamo da nećemo imati velike eskalacije brojki, međutim ovaj porast oboljelih je očekivan s obzirom da se oboljevanje sada ne odnosi samo na kontakte s ljudima koji su došli iz središta infekcije, već se sada širi virus u našoj populaciji, pa evo ovo je prilika još jednom da kontroliramo naša kretanja i ponašanja. Isto tako, bilo je jedno od čestih upita da li možemo imati asimptomatsku koronu, odnosno da li možemo imati bolest bez simptoma. Naravno, to se zove asimptomatska bolest, odnosno netko koji ima, može imati virus u sebi, ne mora pokazivati nikakve znakove bolesti i upravo te asimptomatske klice, ono što su problem, koji prenašaju bolest drugim osobama koje oboljevaju, koji su osjetljivi, odnosno njihov organizam reagira kako reagira, osobito nam je velika opasnost kod oboljevanja starije populacije. Isto tako, jedno od pitanja je bilo da li se rutinski testira i korona i gripa. Moram reći naravno ne. Postavljene indikacije za testiranje na gripu i na koronu postavlja infektolog, odnosno epidemiolog, jer kod simptoma, određenih simptoma bolesti može se posumnjati da se radi o gripi i onda se prvo testira na gripu, a onda se testira na koronu. Znači, to nije rutinski testiranje na gripu i na koronu. Isto tako, ima jedno pitanja, šta napraviti kod sumnje na bolest. Evo, ja pozivam sve stanovnike naše županije kod sumnje na bolest da ne trle odmah u svojoj ordinaciji kao što smo rekli, ali svakako od istog trenutka moraju nazvati svog izabranog liječnika, obiteljskog liječnika, koji će onda po razgovoru sa pacijentom odlučiti da li treba pacijent doći kod njih u ordinaciju i ne radi se o koronu, ili će taj obiteljski liječnik posumnjati na infekciju koronom i poslati svog pacijenta u korona ambulantu, dežurnu ambulantu na Merkuraku. Po pregledu, odnosno po uzimanju podataka, taj isti pacijent se onda prosljeđuje na kliniku za infektivne bolesti našeg KBC-a, naravno ako ima indikacija. Isto tako je jedno od pitanja koji su kriteriji da nekoga se testira. Kao što sam rekla, indikaciju za testiranje postavlja epidemiolog i infektolog. Međutim, kriteriji da bi ljudi znali, evo, morate imati neka od simptoma bolesti, a to je simptome respiratorne infekcije, kašljanje, glavobolje, povišene tjelesne temperature i pozitivan anamnestički podatak da ste imali kontakt sa nekim ko je obolio ili sa nekim ko je bio u blizini tog oboljelog, ali prvenstveno kontakt sa oboljelog. Hvala lijepa. Profesore. Dobar dan svima. U kliničkom bolničkom centru Split trenutno je hospitalizirano 24 bolesnika. Od tih 24 je troje na respiratoru. Od tih troje na respiratoru, jedan je u težem kliničkom stanju, ali naravno svo troje su životno ugroženi. Ovi ostali bolesnici imaju blaže ili umjerene kliničke simptome. U odnosu na naše testiranje, ono se provodi sad redovito i samostalno u Splitu.
i većina uzoraka se testira u Splitu. Međutim, zbog tehnološkog ograničenja, jedan broj uzoraka još uvijek moramo slati u Zagreb. Mislim da će biti nešto bolje idućeg tjedna jer očekujemo da će i naš nastavni zavod za javno zdravstvo početi testirati, tako da će se sve više moći raditi u Splitu, što će onda biti i jednostavnije. I na kraju bih rekao da imamo troje djelatnika kojima je dokazana bolest. Ranije smo imali jednog djelatnika s nuklearne medicine, a sad isto tako i s klinike za onkologiju i klinike za otorinolaringologiju. Naravno, epidemiološka služba je ona napravila izvid i sve svoje postupke, a zahvaljujući organizaciji službe koju sad imamo, gdje je jedan broj naših djelatnika u pričuvi, onda cijeli rad u KBC-u se odvija redovito i bez zastoja. Hvala. Na kraju se obratiti župan. Evo, dan srdačno vas pozdravljam, dopustite najprije da dajem kratki izvještaj vezano za stanje u karanteni. U karanteni danas imamo 15 osoba, imamo dalje od toga 6 vozača, 3 su osobe stranci, 2 Francuza, 1 Belgijanac. I kad smo već kod karantene, bio jedan drug pita, može li se karantena koristiti tamo za one koji se liječe kući, a da nemaju uvjeta kući, koristi karantenu bio dok nije moguće, jer ona nama služi i dalje za prihvat vozača. No, naravno, spremni smo i zbog toga se sprema i Spaladium Arena sa posebnim separejima u takvim varijantama, ali najbolje je da se pronađe, ako ne u vlastitom domu, privatni apartman ili privatni neki smještaj za liječenje takvih osoba kojima nije potrebno intenzivno liječenje. Čuli ste jučer i znate da je naš kolega Daliko Minčević, gradonačelnik Solina, također pozitivan na istraživanje ovog koronavirusa. Ja sam s njim bio u kontaktu telefonskom. Posljednji naš fizički kontakt je bio 15. ožujka. To je javnosti da se zna, ne samo s njim, nego sa svim djelatnicima grada, ali i stožara grada Solina. Dalibor se osjeća jako dobro i jutro sam s njim obavio razgovor i želim mu da u tome ustraje, ali ono što posebno želim apelirati, a to je, on je javna osoba. Zaista sam i profesionalno i onako kako treba javna osoba se postaviti, postavio svojim priopćenjem svega 2 sata poslije svog nalaza u pozitivnom. Zato Dalibore, hvala na tome što si pokazao svekoliko javnosti kako odgovorno se potreba ponašati javna osoba u takvoj situaciji. Što se tiče rada naše stožera Splitsko-dalmatinske županije, on radi besprekorno, svi su još u stroju i svi rade, svi funkcioniraju. Evo i danas, govorimo u središtu stožera, svi ovdje funkcioniraju, odgovaramo na sva pitanja koja dođu, bilo od građana, bilo od pravnih osoba i nijedno pitanje ovdje ne ostaje neodgovoreno i u konstantnom kontaktu sa nacionalnim stožerom. Jedan apel moram zaista uputiti, prije svega građanima, na zaista dosljedno ponašanje i prilik i svih odluka koje je nacionalni stožer izda, da ih se treba pridržavati maksimalno. Imamo nekih dojava da ima okupljanja na nekim mjestima gdje je to neprimjereno, poput autopravnica, poput trgovina, gdje vani, ako već u trgovinama trgovci provode u istinu principijalno mjere koje treba, onda i vani ispred trgovina treba se pridržavati tih socijalnih distanci, socijalnih razlika u čekanju svoga reda za ulazak u tu trgovinu. To je od presudne važnosti. Isto tako svim onima koji osjete bilo kakve simptome, su dužni isto trenutka kontaktirati obiteljskog svog obiteljskog vijeća. I ovo posebno naglašavam jer je u ovom trenutku kada evo već ulazimo u jednu kritičnu fazu kako u cijeloj Hrvatskoj, tako i našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji, a vidljivo je iz brojki koji su iznijela struka da uistinu jesmo u toj fazi, bitno je, dragi sugrađani,
onog časa kad osjetite bilo kakvu vrstu simptoma od onih koji jesu, da kontaktirate svog liječnika i da vas on dalje usmjerava i uputi. Nemojte čekati, misliti, a to je možda preklada, to je možda ovo, to je možda ono, pa ću čekati jedan dan. Taj jedan dan u vašim kontaktima može biti presudan za 10 drugih ljudi. Kontaktirajte odmah i to ovog časa zaista apeliram i to je na neki način u radnom sastanku jutro sa strukom i rečeno da ćemo na taj način još jedan uputiti vrlo ozbiljne naprijed u ovom posebnom segmentu. I za sami kraj, večeras, znate da je u našoj domovini jedna akcija koja se provodi na balkonima, na prozorima svojih kuća. Pozivam i građane Splitsko-dalmatinske županije, iziđite u 20 sati, zapjevajte tu našu pjesmu Moja domovina sa svima onima, kako bi bila jaka podrška iznad svega zdravstvenom osobom i stožerima, kako nacionalnom, tako i županijskim, gradskim i općinskim stožerima, ljudi koji zbog svih nas ovih dana 24 sata su na dispoziciji svima onima kojima je to potrebno. Izdišite, poštovani sugrađani, na svoje balkone, na svoje prozore i pridružite ovoj akciji. Neka budu potpora onima koji sebe zaista samoprijeborno ulažu u ovo vrijeme. Hvala vam od srca svima. Pitanja, kolegice, kolegice. Evo, za župana, vi ste nam sada kazali da ste bili u telefonskom kontaktu sa gradonačelnikom Solina i rekli ste da nakon toga niste imali kontakt s njim fizički. Recite nam, je li netko drugi iz stožera bio u kontaktu sa gospodinom Mišićem? Iz stožera grada Solina? Naše županijsko nije nitko bio u kontaktu, koliko je meni poznato, zato sam im naglasio da stožer Splitsko-dalmatinske županije funkcionira, svi su još uvijek u stroju. Može ravnatelj, hvala vam, ne može. Za mene nema, hvala. Izvolite. Evo, ravnatelju, sad ste nam kazali, otkrili ste nam da je jedan liječnik onkologije splitske zaražen. Recite mi, imali, s obzirom da znamo da se radi o dosta osjetljivim pacijentima koji su osjetljivi, više osjetljivi na koronu nego drugi, zdravi ljudi, zanima me ima li na onkologiji u samoizolaciji koliko osoba i koliko to možete reći? Je li tko samoizolira, od liječnika ili pacijenta? Znači, ta smjena koja je bila u kontaktu s kolegicom, naravno osobno u samoizolaciji, to sam već rekao, i došla je druga smjena od kuće i sve radimo. Koliko u toj smjeni bilo djelatnika? Djelatnika koji su u tom trenutku kontaktirali, nisam siguran za broj, ne želim vas prevariti jer epidemiološka služba još nije to točno utvrđuje. Neki su bili tu, neki su bili kraće u kontaktu, nemojte da vas točno, da vas prevari za broj. Pacijenti su u redu, nema među njima samo. Pacijenti su svi dobro, sve funkcionira normalno i mi imamo točno postupnike kako postupati u tim okolnostima kad se dogodi kontakt bolesnika s malignom bolešću s nekim koji je potencijalni nositelj ili je zaražen koronavirusom. Ima jedno pitanje vezano za ovo dvoje Dubrovčana. Zanima me kako su osobno oni danas. Vi ste govorili o stanju nekih pacijenata. Da. I drugo pitanje vezano za to, zašto oni nisu od početka liječeni u našem KBC-u? Pa, na ovo prvo pitanje mogu reći, dakle, ponoviti ono što sam već rekao, da svo troje bolesnika koji su na respiratoru, njima život ugrožen, naravno. Međutim, dvoje bolesnika su u stabilnom stanju, a jedan bolesnik, jedan od ovo dvoje koji su došli u Dubrovnika, je u znatno težem stanju. I to je zaista ozbiljno kritično stanje. Drugo pitanje. Molim? A pitate, dakle, njihov transport u Split? Odnosno, zašto se čeka, ako je splitska bolnica, lokalitet Križine, regionalni centar, da. Zašto su se onda liječili do sada u Dubrovniku, zašto nisu dovezeni transportirani u Split? Dakle, Split je središte za ovaj najteži bolesnik. Prema tome, taj bolesnik koji je u tako teškom stanju, da bi se transport obavio, potrebno je
bolesnika za to pripremiti. Prema tome, inače, to je poznato u liječenju najtežih bolesnika, da ako se pacijent premješta iz jedne ustanove u drugu, sam taj akt transporta i zbivanje za vrijeme transporta moraju biti urađeni u najboljim mogućim okolnostima, da se osiguraju najbolji uvjeti, jer u protivnom to događanje za vrijeme transporta može dodatno ugroziti život jer najugroženog bolesnika. Taj transport je vrlo često najslabija karika u lancu zbrinjavanja bolesnika. Zbog toga treba obaviti sve ono što je potrebno, sve pripreme i onda tek tako sigurno i stabilizirano bolesnika transportirati u Split. Drugačije se ne može, to se pravi. Evo, gospodine Vešović, s obzirom da je virus već u bolnici prisutan, smatrate li da je došlo vrijeme da se krene u ozbiljnije, intenzivnije testiranje liječnika i bolničkog osoblja kako bi se ta priča, ajmo reći, prevenirala u jednu ruku? Virus je u bolnici onoliko koliko smo mi to detektirali. Prema tome, ne možemo nešto drugačije reći nego da smo imali troje djelatnika u kojih je bolest dijagnosticirana i to troje djelatnika više nisu u bolnici. Oni su izvan bolnice, oni ne rade redovito, rade oni drugi za koje smo upravo organizirali ovaj način rada da mogu zamijeniti na bolest. Naravno da je korisnije što više testirati, naravno da je korisnije i bolje testirati što više zdravstvenih djelatnika, o tome je govorio i naš nacionalni stožer i naravno da ćemo mi obratiti punu pozornost da to i radimo najviše i najbolje moguće. Ima li još Ne. Okay. Evo pitanje za doktoricu Karin. Od ovih 71 oboljeli na području Splitsko-dalmatinske županije, možete li nam potvrditi da je u tih, dakle u tom ukupnom broju jedno dijete zaraženo? Mogu vam potvrditi da je rekao da nema djece misleći da na bolnicu hospitalizirane. Znači mi imamo jedno dijete oboljelo među ovih 6 sada novih. Kakvi su simptomi i intenzitet bolesti kod tog djeteta? Koliko znamo, odnosno nekoliko znamo epidemiološkoj službi, dijete ima povišenu temperaturu i respiratorne simptome i detalje ne mogu iznositi jer nisam sudjelovala u obradi tog pacijenta, ali uglavnom dijete je sa roditeljima opušteno kuće, odnosno dijete je na kućnoj skrbi. Recite mi po pitanju splitskog zatvora, ta priča se intenzivirala posljednjih par dana. Možete li nam potvrditi da je jedan zaposlenik, dakle pravosudni policajac, zaražen i imate li informacije kakva je trenutna situacija, zdravstvena situacija u zatvoru na Bilicama? Da, možemo potvrditi da je jedan zaposlenik zatvora pozitivan, odnosno to je bio kućni kontakt, njegovi ukućani su isto pozitivni, oni su sada kod kuće u samoizolaciji, nisu hospitalizirani, odnosno jedan je kućnik hospitaliziran. Isto tako je važno naglasiti da su obrađeni svi epidemiološki podaci, svi epidemiološki kontakti. Za sada nema nikakve epidemiološke situacije u zatvoru na način da bi trebalo ovog trenutka provoditi neke mjere. Naglašavam da je to zaposlenik koji nije bio u direktnom kontaktu sa zatvorenicima. Međutim, bio je u kontaktu sa ostalim kolegama koji su moguće biti sa zatvorenicima. Mi obrađujemo sada sve kontakte, podatke o sinoć imamo tu informaciju. Isto tako je Ministarstvo pravosuđa i Nacionalni stožer obaviješteni o situaciji i oni će dalje, što se tiče ovih drugih pravila i ponašanja, odrediti dalje postupke, ali epidemiološki mi obrađujemo tu situaciju. Mi imamo podatak da je nekoliko zatvorenika, pritvorenika splitskog zatvora na Bilicama prebačeno na neke druge lokalitete. Da li je to bila vaša ingerencija? Da li ste vi izdali takav nalog ili... Ne, to nije bila naša ingerencija. Kao što ste vi dobili podatak, tako smo mi dobili. To je bilo u suradnji Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i Nacionalno stožer i Ministarstvo pravosuđa. Evo, hvala lijepa. Pres konferencija time je završena. Thank you.